ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Braćo i sestre, radosno vas pozdravljam ovdje okupljene da proslavimo blagdan Presvetoga Trojstva. Pozdravljam vas Pavlovim pozdravom, milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Evo, okupljeni smo ovdje u ovoj župnoj crkvi u Budincima kako bismo proslavili blagdan Presvetoga Trojstva kojem je posvećena naša župna crkva. Mi to redovito govorimo crkva u kojoj se slavi kirvaj Presvetoga Trojstva. Pozdravljam sve vas, dragi bolesnici i nemoćnici, koji na svojim bolesničkim sobama pridružujete se i uključujete u našu proslavu ovoga svetoga otajstva preko TV ekrana. Svojim strpljivim nošenjem vašega životnoga križa i molitvom pridružujete se ovoj našoj proslavi Svete Trojice. Ovim mislim slavljem na poseban način klanjamo se velikom i nedokučivom otajstvu Boga koji je jedan u trojstvu osoba Oca, Sina i Duha Svetoga. I da bi ovaj naš susret sa trojedinim Bogom bio što uspješniji, pokajmo se za svoje grijehe i propuste. Ovu svetu misu uključujem sve vas, a napose našega pokojnog zvonara Matu Marinkovića. Iskreno pokajmo se za sve svoje grijehe i propuste. Ispovjedam se. Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazdadjevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Slava Bogu na visini. Mir na
Pomolimo se. Bože Oče, Ti si na svijet poslao svoga Sina, riječ istine i duha posvetitelja, da ljudima očituješ o tajstvo svoga života. Udijeli nam da ispovjedanjem prave vjere priznajemo Tvoju svemoć i Tvoju slavu, te da se klanjamo Tebi, Bogu jedinome u trima osobama, po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige Izlaska. U one dane Mojsije rano jutrom ustane i popne se na Sinajsko brdo, uzevši u ruke 2 kamene ploče, kako mu je Gospodin naredio. Gospodin se spusti u liku oblaka, a on stade predanj i zazva ime Jahve, Gospodin. Gospodin prođe ispred njega te se javi: Gospodin, Gospodin, Bog milosrdan i milostiv, spor na srdžbu, bogat ljubavlju i vjernošću. Mojsije s mjesta pade na zemlju i pokloni se. Onda reče: Gospodine moj, ako sam stekao blagonaklonost u Tvojim očima, onda, o Gospodine, pođi s nama. Premda je narod tvrde šije, oprosti naše grijehe i naše opačine i primi nas za svoju baštinu. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Blagoslovljen budi Gospodine, Bože otaca naših. Blagoslovljen budi u domu svete slave svoje. Hvalite Gospoda s nebesa, hvalite ga u visinama. Hvalite Gospoda s nebesa, hvalite ga u Blagoslovljen budi na prijestolju kraljevstva svoga. Hvalite Gospoda s nebesa, hvalite ga u visinama. Hvalite Gospoda s nebesa, hvalite ga u Blagoslovljen ti što istražuješ bezdane i sjediš nad kerubima. Hvalite Gospoda s nebesa, hvalite ga u visinama.
blagoslovljen budi na svodu nebeskom. Hvalite Gospoda s nebesa, hvalite ga u visinama. Hvalite Gospoda s nebesa, hvalite ga u visinama. Čitanje druge poslanice Svetoga Pavla apostola Korinčanima. Braćo, radujte se, usavršujte se, tješite se, složni budite, mir njegujte i Bog ljubavi i mira bit će s vama. Pozdravite jedni druge svetim cjelovom. Pozdravljaju vas svi sveti. Milost Gospodina Isusa Krista, ljubav Boga i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Riječ Gospodnja. Gospodin s vama. Navještaj Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus Nikodemu: Bog je tako ljubio svijete, dao svoga Sina jedinorođenca, da ni jedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Da Bog nije poslao Sina na svijet da sudi svijetu, nego da se svijet spasi po njemu. Tko vjeruje u njega ne osuđuje se, a tko ne vjeruje već je osuđen što nije vjerovao u ime jedinorođenoga Sina Božjega. Riječ Gospodnja. Predraga braćo i sestre, nema čovjeka koji si nije u životu postavio pitanje postoji li Bog? Gdje je Bog? Kakav je Bog? Danas, na blagdan Presvetog Trojstva, crkva nam stavlja pred oči nedokučivu tajnu Boga, koji se očitovao kao jedan Bog, ali u jedinstvu triju osoba. Zato je dobro da mi vjernici danas sebi postavimo pitanje kakvu ovu sliku Boga mi imamo. Često ljudi
na temelju zdravog razmišljanja govore pa evo nešto ima, nešto mora biti i na tome se zaustave. Ostaje mi zapravo nekakva mutna slika o nekakvom biću, o Bogu, kao nekakvoj bezličnoj, neosobnoj sili i masi ili kako hoćete, koja ne vidi, niti ne čuje, niti govori, niti mari za zbivanja na ovome svijetu, pa tako ne mari ni za čovjeka. Međutim, Bog je nama, ljudima, se objavio. Objavio se kao onaj koji vidi, koji čuje, koji razgovara s ljudima, koji se brine za ovaj svijet i za čovjeka. I to je objavio po svome Sinu Isusu Kristu, da je On sama ljubav i da se u ljubavi odnosi u samome sebi i u odnosu prema stvorenom svijetu, a napose prema čovjeku. Sve što je Bog stvorio, stvorio je iz ljubavi, a čovjeka je stvorio na svoju sliku. Taj Bog koji je stvorio čovjeka, koji se konačno se očitovao kao u svome Sinu Isusu Kristu, koji nam govori da Bog sve to čini iz ljubavi. Inače, tokom povijesti čovječanstva ljudi su na različite načine tražili Boga. No, Bog je u tim trenucima u kojima su ga tražili, a napose njegov izabrani narod, evo pokazao da je on prisutan Bog. Pa tako se očitovao, kako nam govori Božja riječ, Sveto pismo ili Biblija, da je on kao otac pun dobrote i ljubavi i razumijevanja prema čovjeku. Da vodi računa o svakome, da to očituje prema svome Sinu kojega je poslao, da nas približi Bogu, da nas spasi. Evo, danas smo čuli u Svetom evanđelju kako je Isus rekao Nikodemu, Bog je tako ljubio svijet, je dao svoga Sina jedinorođenca da se svijet spasi. Sin Božji, dakle, povezao nas je sa sobom i sa svojom sudbinom. Uzeo je naše ljudsko tijelo, postao nama blizak, jedan od nas. A potom je položio svoj život da nas poveže Duhom Svetim u svoj božanski život. Ovih dana u našoj molitvi crkve, koju svaki svećenik redovito moli, koje se zove časoslov ili brevijar, evo, imali smo jedno čitanje staroga crkvenoga oca koji je upotrijebio jednu sliku. Kaže, brašno samo po sebi je nepovezano, ali da bi se povezalo potrebno je da dođe na njega voda, da se uspe malo vode i da, evo, ta masa od mnoštva sitnih dijelića postane jedna cjelina. Pa evo, tu sliku je upotrijebio kako bi nam rekao da, evo, kada je Bog, dakle, darovao ljudima Duha Svetoga, dao je zato da on bude ta masa poput vode koja stvara cjelinu, evo, u zajedništvu tijesta. Tako smo i mi po Duhu Svetom postali jedna cjelina, ujedinio nas je, evo, u Božji narod, u Božju crkvu. Evo, braćo i sestre, tako nam je Bog objavio najdublje tajne, dubine svoga bića, da je on jedan, ali u trojstvu kao Otac, kao Sin i Duh Sveti. I zato vjera u trojedinoga Boga nas, kršćane, razlikuje od svih drugih religija. Mnoge su religije nastojale shvatiti i ući u bit Božju, no nitko nije uspio uvinuti se do samoga Boga. Samo su nešto naslučivali, ali teško je dok nije se Bog objavio. Konačno se Bog očitovao kao trojstvo, razlijevajući u sebi bogatstvo svoga života.
To bogatstvo života evo prelio je u sav stvoreni svijet, a naročito evo u čovjeka po Duhu Svetom. U Starom Zavjetu Bog se, dakle to je vrijeme prije Isusa Krista, očitovao kao nedokučivi Bog. I zato ga Izraelci, izraelski narod nije mogao u potpunosti shvatiti. Oni jesu osjetili blizinu Božju i brigu. Znali su da je Bog pun dobrote prema čovjeku i prema evo Božjem narodu, ali nisu znali da Bog u svojoj ljubavi planira evo poslati svoga sina da postane jedan od nas. I to da bi nas privukao k sebi. Starozavjetni ljudi su znali i Bog im je očitovao da će poslati i Mesiju, spasitelja. Ali su smatrali da taj Mesija kojega Bog obećava bit će jedan običan čovjek, zemaljski čovjek i da će on samo spasiti židovski narod. Evo, po Isusu Kristu, mi koji smo povjerovali u Boga koji je ljubav i koji nam se daruje, evo, postali smo krštenjem djeca Božja, ušli smo u obitelj Božju, u društvo Svete Trojice. Tamo gdje je, braćo i sestre, Isus, tamo bi trebali biti i mi, jer zajedno s njime sačinjavamo jedinstveno tijelo, crkvu. Već sada na zemlji smo evo uzdignuti u red božanskog života. Istina, ne doživljavamo svu puninu božanskog života jer moramo poći kroz ovaj život put Isusa Krista. No, ako zajedno s Kristom evo sada kročimo u njegovom životu i u muci i smrti, evo obećava nam da ćemo s Kristom prijeći i u život vječni. Bog nam nudi evo besmrtni, božanski život kojega smrt više ne može uništiti. Stoga svi mi koji smo pošli za Kristom, njegovim putem, smrt za nas će biti prijelaz u puninu vječnog božanskog života. Trojedini Bog nas, braćo i sestre, očekuje u svome kraljevstvu i daje nam zadatak na ovome svijetu da malo pomalo ostvarujemo zajedništvo presvete Trojice, Oca, Sina i Duha Svetoga u zajedništvu crkve. Evo, Bog nam šalje i daruje tu ponudu, odazvimo se i nastojimo izgraditi Božje kraljevstvo već sada na zemlji da bi ga uživali u vječnosti u trajnom zajedništvu presvete Trojice. Obnovimo se, braćo i sestre, u svojoj vjeri. Vjerujem u jednoga Boga, Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena,
krštenju smo primili Božjega duha i po njemu možemo s povjerenjem k Ocu, jer nam je poslao svoga Sina za naše spasitelja. Molimo ga zajedno. Za svetu crkvu da svemu svijetu pokaže kako je ti ljubiš, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sav svijet da te blagoslivlje zbog tvoga milosrđa, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za naše obitelji da međusobnom ljubavlju, poniznošću i razumijevanjem budu znak tvoje dobrote, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za nas okupljene na ovu Euharistiju, da se jednom sretni okupimo oko tvoga stola u nebu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za naše pokojne koji su ti vjerovali, udjeli im radost svoje ljubavi i gledanja tvoga lica, molimo te. Gospodine, usliši nas. Oče milosrdni, poslušaj molitve svoje djece i ne uskrati nam svoga Svetog Duha. To te molimo po Isusu Kristu, tvome Sinu i našem Gospodinu, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Molimo, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu Svemogućemu. Gospodine Bože naš, zazivamo Tvoje sveto ime da posvetiš ove darove. Učini da i mi postanemo vječni prinos Tebi, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo Tebi,
Gospodine sveti oče, svemogući, vječni i Bože, ti sa svojim Sinom i s Duhom Svetim si jedan Bog. U trojstvu on soba jedne božanske naravi. Ti si objavio da je ista slava u tebi, u tvome Sinu i u Svetom Duhu. Zato ispovjedamo vjeru pravoga vječnoga Boga i častimo u jednoj biti tri osobe jednakog veličanstva, koje hvale anđeli i arkanđeli, kerubi i serafi, koji ne prestaju svaki dan klicati, pjevajući složnim glasom. Nek se naša srca slože, slaveć tebe, Kriste Bože, Bože sveci, aleluja, slavimo te, aleluja, blagoslovljen, aleluja, budi uvijek, aleluja, posana tebi, aleluja, u visini, aleluja. U istinu, sveci Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje tvoje slavi, jer po svome Sinu, Gospodinu našemu Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daješ život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu tvome. Stoga te smjerno molimo, Gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv tvoga Sina, Gospodina našega, Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova otajstva. One noći, kada je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade svojim učenicima govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu, živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu.
po kojoj si nam darovao pomirenje, okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaročnikom, s blaženim apostolima tvojim i slavnim učenicima i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju u vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom, biskupom našim Đurom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta ti, blagi oče, milostivog sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji u tvoje ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Djeca se Božja zovemo i jesmo, zato puni pouzdanja smijemo moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s nama. Is
Evo jaganca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago nama jer smo pozvani na gozbu jagančevu.
Pomolimo se. Gospodine Bože naš, primili smo sveto tajstvo i njime iskazali hvalu Tvom presvetom trojstvu i nedjeljivom jedinstvu. Daj da nas ovo slavlje spasi i blagoslovi na putu života. Po Kristu Gospodinu našem. Evo kratko, možete malo trenutak sjesti. Evo, proslavi smo blagdan presvetoga trojstva. Ovoga tjedna imamo ove spomendane. U četvrtak je Tijelovo i kod nas u našoj župi, evo, bit će prva sveta pričest ovdje u Budimcima u 11 sati, a u 12 sati u Subotičkom Lugu. U subotu je sveti Antun Padovanski i sveta misa bit će u 17 sati u Subotičkom Lugu, a u 18 ovdje u Budimcima. U nedjelju je 11. nedjelja kroz godinu i svete mise raspored je ovakav: u 9 sati Subotički Lug, u 10 sati Čokadinci, u 11 sati ovdje u Budimcima. Inače, mise kroz tjedan ovdje u Budimcima su navečer u 18 sati, osim sutra u ponedjeljak kad ovdje neće biti mise, jer ću biti u Slavonskom Brodu na ispomoći za ispovijedanje kod Gospe Brze pomoći. Te na Tijelovo u četvrtak, kada, kako sam spomenuo, bit će misa evo u 11 sati. Prva sveta ispovjed naših prvopričesnika bit će u srijedu u Subotičkom Lugu u 16 sati, u Budimcima u 17 sati. Pozivam roditelje prvopričesnika, ukoliko imaju uvjete, to znači da žive u regularnom crkvenom braku, da se nastoje ispovjediti i time pokazati svoje djeci primjer. Ali također pozivam i ostale vjernike da dođu bilo u srijedu, bilo u bilo koji drugi dan prije svete mise i mogu se uvijek ispovijedati. Štovatelji milosrdnog Isusa u Subotičkom Lugu organiziraju 21. lipnja ove godine hodočašće na Ovčaru povodom jubilarnog 10. susreta štovatelja koji se nije mogao održati na Mladi Uskrs kada se slavi blagdan milosrdnog Isusa, pa evo su prenijeli na 21. lipnja zbog određenih razloga koje znademo. Cijena prijevoza autobusom je negdje oko 30 kuna. Ako se neko odluči, neka mi se svakako javi da mogu javiti evo gospođi koja, odnosno zvonarici u Subotičkom Lugu koja vodi o tome računa. Ako netko od župljana planira krštenje ili vjenčanje tokom ljetnih mjeseci, neka mi se svakako javi do 20. ovog mjeseca kako bi na vrijeme planirao slavlja i svoj godišnji odmor, jer nešto, evo, nastojao bi možda ranije ove godine ići na godišnji odmor, jer se osjećam potrebu. Evo, braćo i sestre, na koncu ovoga našega susreta s trojedinim Bogom, koji nas je u svojoj ljubavi okupio ovdje, okrijepio nas svojom riječi i tijelom, te nam darovao ovaj lijepi dan. Evo, iskreno se zahvaljujem trojedinom Bogu. Zahvaljujem se i svima vama prisutnima na vašem aktivnom sudjelovanju kako bi ovaj naš crkveni god bio dostojanstven i svečano proslavljen. Na poseban zahvaljujem se evo našim vrijednim ženama koje marljivo ne samo sad za Kirvaj, nego svake subote spremaju i kite ovaj lijepi crkveni prostor za naše nedeljne susrete. Evo, iskreno im hvala na toj njihovoj žrtvi, imaju sigurno svog posla, ali je to. Zahvaljujem našim muževima koji rado i revno uređuju okoliš naše župne crkve i župnog stana, unatoč svojih poslova oko kuće i posjeda. Zahvaljujem svim svojim župljanima koji iz godine u godinu svojim prilozima zajedno s općinom te pojedinim donatorima pomažu da uvijek nešto novo načinimo za našu crkvu i župni stan. Zadnje 2 godine pokušali smo postaviti ogradu
ispred crkve, te smo vašim prilozima uspjeli gotovo u potpunosti završiti južni dio ograde. Preostaje nam još mali dio te južne ograde koji ćemo vašom dobrotom i darežljivošću sigurno u skoro vrijeme završiti. Zato se i dalje preporučam davanjem vaših priloga. Zahvaljujem i vama, dragi bolesnici, koji ste nas svojim molitvama i žrtvama pridružili se i uključili u proslavu našeg crkvenog goda preko TV ekrana. To je za vas, evo, veliki trenutak kada možete barem, što se kaže, virtualno prisustvovati svetoj misi. Ali, dragi Bog najbolje zna i vaša žrtva je sigurno prava, isto također misna žrtva. Hvala evo i Slavonskoj televiziji koja ima sluha za potrebe naše bolesne i nemoćne braće i sestara diljem Slavonije i Hrvatske, te im pomažu da lakše se uključe u nedeljna euharistijska slavlja odnosno u pojedinim župama. Pa evo, sa ovime ja bi završio i želim još jedan puta zahvaliti dragom Bogu za ovaj naš susret. Neka nas sve blagoslovi, neka nas zajedništvo Presvete Trojice nadahnjuje i prati u našem životnom putu. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru.